Po prvi puta u povijesti Delnica održan je javni prosvjed i to protiv ilegalnog ulaska migranata na područje Hrvatske. Neki na zapadu nisu prepoznali opasnost od prastarog Nostradamusovog proročanstva koji je davno prokazao da će skakavci s istoka pojesti kršćansku Europu. I danas imaju svojih problema. A skakavci su migranti koji, kako smatra predsjednik HSP-a Karlo Starčević, prolaze Likom i Gorskim kotarom kako bi sijali strah među hrvatskim narodom. Rješenje je da se definitivno zatvore hrvatske granice i da jedino onaj tko želi ući u Hrvatsku može ući sa čistim papirima i čistom zdravstvenom iskaznicom. U protivnom ne bi smjeli puštati nikoga i trebali bi vojsku izvesti na granice jer je ona jedina mjerodavna štit hrvatske granice. Većina poruka išla je prema vladajućima koji, napominju prosvjednici, problem ulaska migranata ignoriraju. Ovo lovljenje po šumi je samo krajnji rezultat. To je kao da imate neko stablo koje rađa zlim plodovima. I vi možete te plodove brat, sabirat, micat, ali pravo rješenje je srezat korijen stablu da više ne rađa te plodove. Iste stvari i ovdje, znači na granici treba rješavati problem. Prosvjednici su detektirali neprijatelje hrvatskog naroda. Svi oni koji podržavaju masovnu migraciju, političke elite, proimigrantski mediji, udruge civilnog društva, pa čak i crkveni velikodostojnici koji suptilno i prešutno podržavaju takve tendencije, neprijatelji su naše budućnosti, neprijatelji su hrvatskog naroda i neprijatelji su naše djece. I moraju biti svjesni da ćemo se prema njima i obhoditi kao prema neprijateljima. Podrška prosvjedu stigla je i od vodstva grada. Evo, ja se nadam da će svaka situacija koja se događa vezana uz migrante proći mirno i bez onog najgoreg, a to je da utječe na direktno stanovništvo našeg grada. Migranti već mjesecima siluju imovinu građana Gorskog kotara i susjednih mjesta. Turizmu se nanosi šteta, ljudi se boje, zaključavaju kuće, noću ne izlaze na ulice. Poruka skupa je: nemojte šutiti vladajući, riješite probleme, lako je iz Zagreba se pravi pametan i pravi da se ništa ne događa. Gurite face, prespavajte jednu noć u jednom planinarskom domu sami da vas vidim, da li ćete imati hrabrosti.